Ej Petre, da te pitam, ako bi do kraja života morao da radiš samo 3 vježbe, koje bi to bile? 3 vježbe? Evo ove. Prva vježba koju biram je mrtvo dizanje, aktivira više zglobova i ima najviše potencijala na globalnom nivou da razvije mišićnu snagu i hipertrofiju, zahtjeva nizak nivo mobilnosti i inače to je pokret koji svakodnevno radimo u životu, stoga je neophodno da naučimo pravilnu tehniku izvođenja. Moj drugi izbor je čučanj. Pravilnim izvođenjem ove vježbe poboljšavamo mobilnost zglobova, što rješava probleme s disbalansom donjeg dijela tijela. Također vježbom podižemo eksplozivnu snagu donjeg dijela tijela, što je mnogo bitno za sportske rezultate. I moj treći izbor su zgibovi. Ovom vježbom aktiviramo gotovo sve mišiće donjeg dijela tijela, mišiće abdomena i donji dio leđa. Pravilnim izvođenjem ove vježbe aktiviramo mišiće međulopatičnog dijela, čime poboljšavamo posturu kao i zdravlje ramena. Također, vježba je mnogo bitna za sportiste, pogotovo sportove bokačkih vještina i sportove sprinta.